Mnogo poštovani roditelji Lutro, Vladijanske Zorane, župniče, Tajirija, dragi braćo mislici, dragi podušasnici, moja draga braćo i sestra. Učinili smo velik zavjet, velik trud, velik napor da dođemo ovdje Svetom Ivi u Podmiraču. Vjerujemo i znamo da je ova dolina Svetog Ive ovdje u Podmiraču posebno mjesto Božje prisutnosti i milosti. Molitvom, žrtvom, pokorom osvjetili su je područasnici, naši preci u stoljećima prije nas. Ovo je u istinu sveto mjesto. Ovdje smo osvjedočeni u moćni zagovor Svetog Ive. Mnogi su ovdje ozdravili, mnogi utješeni, mnogi ojačani, mnogi rasvjetljeni za daljnji život, mnogi podučeni, mnogi promijenili svoj život. I što bi, moja draga braćo i sestre, što bi bilo ono prvo, ono najvažnije, ono glavno, što bi ova naša današnja evanđeljska propovijed trebala istaknuti? Zapazimo činjenicu. To je onaj povijesni trenutak. To su one povijesne okolnosti u kojima Sveti Ivan u svoje vrijeme nastupa pred narodom, pred kraljevima i vladarima svoga vremena za proroka narodima postavite, kaže se za njega. I grla njemu sva judejska zemlja, sva Jeruzalem, sva okolina da ga slušaju. Vremena ona Ivanova bila su nemirna, slična kao ova naša danas. Narod međusobno podijeljen na političkoj razini. Rimljani su kolonizirali zemlju. I kao uvijek i svugdje bilo je oni koji su surađivali s kolonizatorom i oni koji su se žestoko odudirali. Nesigurnost, nezadovoljstvo, nemir, napetost, nestrpljivost, raspor naroda. I u tom trenutku se pojavio Ivan. I to ne u Jeruzalemu, Dubrovnu i svakom drugom središtu zemlje, već u pustinji, Jordanskoj pustinji, uz rijeku Jordan. I što čini, što kaže Ivan? Ne drži političke govore, ni također ni znanstvene govore, kao da ga to ne zanima, ili bolje rečeno, kao da ga to silno zanima, pa ga to samo zanima, ali ne na drugi način, iz dubine čovjeka. Ivan zove narod na molitvu. Neobično. Ne ono sve što je spomenuto, nego baš to što rekao. Zove narod na molitvu. Ne drži propovjedi o molitvi, nego praktično zove narod da se počne moliti Bogu. U tom vidi Ivan rješenje i izlaz iz krize. Nama danas neobično. Možda naivno, možda nepotrebno. U stvari, Ivanovo krštenje, to je prije svega snažan apel, poziv na molitvu i obraćanje. Poziv na iskrenu osobnu molitvu i poziv na čestit život. Odatle počne Ivan. Odatle počne Ivan rješavati krizu i stvarati bolji svijet. Jer se prevario Ivan. Može li molitva promijeniti zlo stanje naroda i svijeta? Što je ona zapravo? Nije propovjed o molitvi. Ali tek usputno nekoliko važnih naznaka iz iskustva onih koji mole u ovom svijetu i u ovom današnjem našem društvu i u prošlosti. Kako čovjek iskreno i predano moli Bogu, tada Duh Sveti pali u njegovoj duši dva svjetla. Svjetlo istine i svjetlo ljubavi.
U svjetlu istine spoznajemo istinu o Bogu. Tko je Bog? Istinu o nama. Ko smo mi u stvari? Duh Sveti nas tada uvodi u svu istinu kako je i kazao Isus. Te jasno počnemo uočavati pravi put kroz život, onaj svoj osobni. I probleme gledati ne više onako dramatično, očajno, beznadno, već vjernici i trezorno i pouzdano u Bogu. Po svjetlu ljubavi koje Duh zapaljuje u nama dok se pouzdano i predano molimo, dobivamo snagu da u život provedemo ono što smo spoznali u onom svijetu istine. To jest da čestito i odgovorno živimo, jer ljubav nije sentimentalizam. Ljubav je snaga za život, ona je radost postojanja u Bogu. Ona je hrabrost i odanost u svim nevoljama života. Ivan je vrlo dobro znao da je molitva ona jedina prava škola ljubavi prema Bogu i čovjeku. Znao je da dobra kršćanska molitva ne podnosi naše grijehe i mane, već nemilosrdno čisti ovo naše srce ljudsko od zavisti, od mržnje, od nepravde, od osvete, od svakog zla. Samo molitva započinje promjenu svijeta na pravom mjestu u ovom našem srcu ljudskom. Molitva nas mijenja nabolje i u mjeri u kojoj smo postali bolji. Bolji je cijeli svijet. Zaista, granica između mira i rata, između ljubavi i mržnje, između dobra i zla, između prijateljstva i neprijateljstva prolazi izravno kroz naše srce. To nas u molitvi uči Duh Sveti, on osobno. Zato je molitva važna, zato je ona nenadoknadiva, zato je ona u svakom vremenu nužna i potrebna i u ovom našem današnjem vremenu, ako sve dobro vidimo. Stoga pravi problem i prvo životno pravilo onog Ivanova i ovog našeg vremena je pitanje molitve. Ona pretpostavlja sav ovaj naš osobni i zajednički rad i trud i napore i ponekad vrlo grčevit rad i zalaganje oko poboljšanja lijepog i sretnog i mirnog života ljudi na zemlji. Ali znamo da to zaista nije dosta. I da potpuno ovisimo o Bogu i da je zaista istina što kaže pismo: ako Gospodin grada ne čuva, uzalud se muče graditelji. Molitva čuva ljude od ateizma i nihilizma, od materializma i hedonizma, poput kvasa u tijestu. Sve se to počelo događati Ivanovim suvremenicima, kao i nama danas. Tipične okolnosti života potisnule su i gotovo potpuno iscrpile molitvu iz ruku mnogih današnjih kršćana i mnogih ljudi naših vremena, bez obzira na vjeru i druge razlike. Nakon toga je uslijedila kriza mira, kriza obitelji, kriza međusobnih odnosa, međunarodne krize i svaka druga kriza. Zato je Ivanov apel i poziv na molitvu uvijek suvremen i aktualan, uvijek važan, uvijek potreban, uvijek poželjan. Ivanovo vrijeme nije prestalo. Ivan nije prošlost. Ivanova propovjed traje. Ivanova propovedovnica je cijeli ovaj današnji svijet. Stoga usadimo u srce ovo prvo pravilo Ivana Krstitelja za sretan i miran život i suživot. Molitva u mom osobnom životu i svjestan i odgovoran život i rad. On je gdje me Bog predvidio da živi i radi. Drugo Ivanovo životno pravilo i osobni poziv jest ono njegovo: biti pretečan. Svojom svetačkom osobom i pojavom, svojim snažnim proročkim riječima i djelima, Ivan je ostavio tako snažan, tako dubok dojam u narodu
da su ga počeli smatrati Mesijom, njega smatrati Mesijom, to jest onim koji će izbaviti svoj narod od rimskog jarma i od svih drugih životnih nevolja. Narod je bio očekivan baš takvoga Mesije i Spasitelja. A što kaže Ivan, nisam ja Mesija, ja sam njegov glas. Glas onoga koji viče u pustinji, pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Ja nisam Hrist, ali jesam njegov glas. Ivan je prvi u Isusu prepoznao Mesiju i povjerovao mu svim bićem svojim i možemo ga smatrati, njega Ivana, prvim uzornim kršćaninom u ovoj povijesti ljudskoj. U Ivanu je vidljiv Hrist, čiji pojava u svom vremenu hrabro navijesta, ne samo svojom snažnom riječju, već još više osobom, djelom, životom. A u Ivanu, moja predraga braćo i sestre, neka svatko vidi sebe. Tko je kršćanin? Što je to kršćanin? Što je to vjernik? Bilo koje vjeri? Odgovor. Preteča Hristu. Slično kao i Ivan. Vidljivi znak Hrista nevidljivoga. Bog ostaje u ovom našem zemaljskom životu uvijek ne vidi takva njegova nada. Ali što vidimo? Vidimo velebna djela Božja. Sve što očima gledamo i umom svojim dotičemo, o Bogu nam govori. Da ne bismo bili slijepi i nijemi. Ne vidimo Boga, ali vidimo svetoga Ivu, u kojemu je vidljiva Božja osoba. Božja svetost, dobrota, milosrđe, ljubav, istina, sve mogućnost. Ko je kršćanin? Put Hristu u svijet. Ako čestito i savjesno živi. Gdje god naime kršćanin, bilo gdje na ovoj kugli zemaljskoj, savjesno i čestito živi, ljudi u njemu i po njemu mogu poznati i vidjeti Isusa Hrista. Kršćanin je živa teologija. Svojim životom objavljuje Boga. Govori o Bogu i čini ga vidljivim u svome vremenu i u svome mjestu. Kako je uzvišen, moja braća i sestre, i kako je veličanstven i važan ovaj naš poziv, ovaj naš kršćanski poziv. Obratno, kršćanin koji sablažljivo živi, potamnjuje i zamračuje lice Hristovo i lice crkve i osobu Hristovu u sebi samome i u svijetu u kojem živi. Odvraća od Hrista, od vjere, od Boga, od crkve. Ivan nije nada svijetu, to je uvijek samo Hrist. On njemu pripada put u svijet. Tako i čestit i dobar kršćanin zaista postaje izvor prave nade za ovaj naš svijet. Biti preteča Hristu, to je naš pravi poziv. I prije kraja, kako držim, dvije vrlo važne napomene. Prva se tiče ovih naših dragih bolesnika. Iz iskustva dobro znamo da ima situacija u ovom našem mukotrpnom ljudskom životu, koje bez pomoći drugih i posebno bez pomoći Božje i Božje milosti ne možemo sami živjeti. Poteškoća koje ne možemo sami riješiti, križeva koje ne možemo sami nositi. U takvom stanju su ova naša predraga, bolesna braća i sestre, ovdje na posebnom mjestu nazočna, ovdje u ovoj dolini nazočna, ili ona naša braća, sestre, bolesnici, koji su ostali kod domova, a u čije ime smo mi došli ovdje moliti Svetog Ivu. I dok zajedno sa Svetim Ivom zazivamo na njih moć imena Isusova, nikada ne zaboravimo, braći i sestre, da bolest nije prokletstvo za čovjeka i da bolesnik nije nipošto beskorisna osoba.
Jer kao što je Krist u najvećim bolima na križu najviše radio za bolji i sretniji svijet, za spasenje svijeta, tako i bolesnik koji je s Kristom povezan po vjeri nije beskoristan, nikošto beskoristan. Bolest je rad i bolesnik je Kristov suradnik na okupljenju svijeta. Blago onima koji to vide i koji čuvaju u srcu poput manje majke, ono Isusovo riječ, bija bolestan i dođoste k meni. Moja druga napomena tiče se svete mise. Što je misa? Ljudi što pitaju, pa znamo što je. Toliko su put na misa. Ipak, moja braća, što je to misa? Jednom je sveti Leopold Bogdan Mandić u trenutku svoga rasvjetljenja uzviknuo: kad bi nama kršćanima netko mogao istaknuti misli iz ruku, pa da se ona više ne bi događala na svijetu, ono bi časa Bog uništio cijeli svijet i svemir. Misa ima kozmički povijesni prodor i dubinu. Egzistencijalna stvarnost na kojoj egzistira svijet. Svaki pojedini čovjek, bez obzira tko je, gdje je i što je. Ljudska povijest visi o žrtvi Kristovoj, koju on neprestano prikazuje Otcu za sve ljude bez razlike. Misa nije tek neki kratki obred, neka kratka, duža i kraća molitva koju svećenici izgovaraju. Ona je događaj Kristove muke, smrti i uskrsnuća za život svijeta, ovdje i sada, ovog našeg današnjeg svijeta. U jednom trenutku pokušajmo biti slikoviti, obuhvatimo načas svojim mislima, svojoj predloži ovaj naš današnji svijet. Što čine radnici njihove tvornice? Što znanstvenici i njihovi znanstveni instituti? Što studenti i profesori? Što liječnici i bolnice? Što trgovački putnici, obrtnici, vojnici? Što političari? Što svjetski parlamenti? Sve je to vrijedno i potrebno za izgradnju boljeg svijeta, ako je to što čine zaista dobro i zaista moralno. Ali se, moja braćo i sestre, ništa od svega toga ne može usporediti za žrtvom svete mise, koja se događa ovog časa, danas ovdje u dolini svetog Ive Krstitelja u Podgraču i po cijeloj kugli zemaljskoj, po našim rukama, ili još bolje, sav taj ljudski trud i napor i sve naše aktivnosti dobivaju svoju vrijednost i snagu od svetog, uvijek božanskog mislnog događaja. I taj tako važan i tako spasenski važan i uzvišen događaj, središnji događaj ljudske povijesti, Bog je evo stavio ove naše krhke ljudske ruke. Svi smo odgovore za misu, i vi, braću moja, koji ste primili sveto krštenje, ste svećenička stvarnost. A osobito smo za nju odgovorni baš mi svećenici. Ovu napomenu nikako nisam htio ispustiti, da sebi i vama, moja braću i sestre, podsvijestim svetost i ozbiljnost mise. Da više ljubimo i cijenimo ovo neprocijenjivo blago koje imamo u svojim rukama i da svoju nevjernu misu nikada više ne propuštamo, kao što se to dogodilo mnogi današnjim kršćanima. Koje drame, koje tragedije. I posljedna riječ odnosi se na ovaj današnji naš zavjet. Zavjet Svetog Ive. Obavili smo, evo, došli smo, tu smo, molimo se. Obavili smo svoj zavjet i uputili Bogu po Svetom Ivi svoju žarku molitvu. Zavjet je kao neki ugovor s Bogom. Dali smo mu, izveli smo svoje srce, svoju dušu,
njemu podelili probleme svoje, bolesti svoje. A što od nas očekuje? Od sada da ćemo s više mane i ljubavi vršiti zapovjedi Božje. Čestito živjeti, dobro živjeti, uvrede opraštati, u miru živjeti, savjesno i radosno obavljati svoje dužnosti, bilo gdje mi bili. Bogu se moliti. I tako biti izvor milosti i radosti jedni za druge, nikada izvor žalosti, tako nek bude. Amen. Hvala Isus.